Evo, iz ovih vrata ovdje je počela smotra amaterskih kazališta Primorsko-goranske županije 2015. I sada počela je prva predstava koja se zove Zamka kazališta Jak iz Malog Lošinja. Je, smotra je organizirana drugu godinu za redom, s time da nije to sad da su prve dvije smotre. Smotre su bile i prije organizirane, ali recimo da su to prve dvije smotre u novije vrijeme. Smotra je u biti, na smotru dolaze amateri iz Primorsko-goranske županije koji se natječu, recimo tako, odnosno dolazi selektor Sabora kulture koji onda odabira najbolju predstavu Primorsko-goranske županije da bi onda ta predstava Primorsko-goransku županiju predstavljala na 55. festivalu amaterskih kazališta Hrvatske. Znači, volim doći na festival, volim doći prezentirati nešto što mi radimo, što je možda drugačije ili klasičnije od onoga što se danas traži od kazališta ili tako, ali naravno, mi se držimo uvijek one publike koje imamo i za njih radimo i to je, mi smo zapravo maltene gradsko kazalište. Ali uvijek su neka razmjene iskustva, sad ćemo pogledati neke predstave pa da vidimo gdje smo, gdje su ti festivali u odnosu na, ne znam, one kada smo sudjelovali tamo negdje 82. treće, intenzivno nekoliko godina, poslije nismo godinama sudjelovali na festivalu, ali moram nešto reći što je za naše kazalište vrlo interesantno. Mi nikada nismo dobili nikakvu nagradu na festivalu amatera, mada smo sudjelovali, koliko puta smo sudjelovali, jeli, u ovih 40 godina rada. Eto, to je tako, tako se to dogodi. Nije to nama krivo, naravno mi rado sudjelujemo i dalje, pa onako ispada kao da se neki maltene djedovi, jeli, skoro guraju među mlade ljude koji možda imaju drugačije promišljanje o kazalištu, novije, bolje, koje možda mi ne akceptiramo toliko, ali koje je u svakom slučaju vrijedno. Tu u samom gradu Rijeci postoji nekakav animozitet čudan prema dramskom amaterizmu. Nije još, samo izvolite. I onda sam se ja nekako priklonio ovom kudu Primorka, njihovoj dramskoj sekciji, poznavajući njihov rad još iz vremena mojih amaterskih. I tu smo počeli, ja sam sebi dao zadatak da prođemo nekakve, čak i žanrove, pa smo radili obiteljsku dramu Nosi nas rijeka Elvisa Bošnjaka, pa smo radili Sve o ženama Mire Gavrana, pa smo se vratili malo Pučkom teatru, pa smo radili Testament Vanče Kljakovića, pa smo se vratili renesansnoj komediji, pa smo radili Ruzantevu mušicu. Pa sada sam imao veliku želju raditi s njima ovaj tekst Antuna Šoljana, Romanca o tri ljubavi, iz jednog razloga što je to pisano u stihu, pa da već u tom njihovom isto amaterskom životu, kazalištom, prođu i takav jedan proces. Posve zaslužila da se njoj zasluži. Najljepša je moda što se može skinuti.
skinuti bez stida sa žene kog jedna svemira. Trenutak da. A moram se oprostiti od svog dobrotvora. Neka vas Bog nagradi za dobro djelo koje ste sada učinili. Hvala vam, gospođo, vrlo ste ljubazni, ali ne treba zahvaljivati. Za vašu crkvu. O, hvala lijepa, Bog će vam vratiti. Evo, evo vama još jedna sveta sličica. Hvala, večasni, ali novac nije važan. Važna je ljubav. Ko ste vi? Nekako se mi blijeni, ođe. Sjedi. Otkud sad tolike moce? Pa dok ti zabranio kuće, ti dobro znaš zašto. Tvoji živci, tvoje depresije. Pa kakvi živci, kakve depresije? Što mi želite odgovoriti meni opet? Evo, ne brinite, to je već vrlo prođe. Daniel, to sam ja. Ma kako vi to ulogu igrate? Maša je nesla, kakva ovo komedija? Ili se razmijem ostaviti. Eto kako se stane prođe. Hvala vam sve časne. Igra na vašu dobronamjernost kako bi mi prikazala